Koja je po vama najgora korupcijska afera koja je potresla Hrvatsku? Jednu, možete reći. Jednu odaberite. To je najteži mogući izbor. Toliko smo njih vidjeli, svjedočili. Pa ja ću ipak ono gdje smo sudjelovali mi u razotkrivanju, to je ova afera Plin za cent, kada u jeku energetske krize zapravo HEP kupuje od INA plin po 47 eura po megavat satu, a prodaje ga tajkunu Vujnovcu za 1 cent. To je pljuska svim hrvatskim građanima koji spajaju kraj s krajem, pokušavaju preživjeti od prvog u mjesecu do zadnjeg u mjesecu sa svojom plaćom, plaćati svoje režije i sve ostalo. Ja bih rekao da je to skandalozno i nažalost u tome je sudjelovala vlada Andreja Plenkovića, ali imali smo i predaju i gašenje Sisačke rafinerije, imali smo dakle sada ove zadnje afere, dakle, tako da toliko koje toga teško izabrati. To je teži izbor nego, ne znam što bi to usporedio. Podsjetio bi svakako i gospodina Grmoju na najbizarniju moguću aferu u kojoj je prokazujući kriminal HDZ-a zapravo i gospodin Grmoja sudjelovao, odnosno zataškavao jedan drugu vrst medijskog kriminala i sam u tome osudio. Hvala lijepa. Odgovor. Evo vidimo ovdje i kolegu Grmoju i kolegicu kako govore o korupciji, a možemo vidjeti svaki tjedan neku korupcijsku aferu u gradu Zagrebu ili holdingu, a tu je zasigurno kolega Grma može i malo više možda reći o njegovoj ulozi u aferi Plin za cent i način na koji on komunicirao s pojedincima o toj aferi. Dobro, jeste si sve rekli na ovu temu? Ja sam imao repliku na kolegu Peternela i odgovor ministru Malenici. Dobro. S obzirom da mi se obratio. Dakle, pogledajte ovo. Domovinski pokret i HDZ zajednički napadaju Most. Dakle, i mene koji sam sudjelovao u razotkrivanju afere Plin za cent. Pazite, s kim sam ja komunicirao? Komunicirao sam s novinarom koji mi je dostavljao točne podatke. Ja kada sam te točne podatke iznio u javnost, gospodin Peternel je javno objavljivao da je to laž, stao je na stranu tajkuna Vujnovca i PPD-a, da bi se točnim pokazala svaka informacija koju sam iznio u javnost, a to je da je tajkun Vujnovac preuzeo 63% toga plina. I ako mogu odgovor... Može, evo kreće novi 30. Ministru Malenici, dakle ja sam svjestan toga da je problem to što razotkrio vašu korupciju. I žalosno je dakle da vi ljude tako se ponašate i prema zviždačima, da ljude koji razotkrivaju korupciju, koji prijavljuju kriminal, vi ih optužujete da su dio kriminalne mreže. Dakle, ja nisam dio nikakve mreže, a svatko onaj ko mi se obrati s bilo kojom informacijom, sjeću s bilo kim i sve informacije ću provjeriti i s njima ću izaći u javnost ako se one pokažu. Prvo, tada kad sam javno to govorio, vjerovao sam podacima koje su iznosile institucije. A drugo, gospodine Grmoja, ja moram reći kao pošten čovjek onako kako je bilo, a to jesam li trenutno slažili se ministar Malenica sa mnom, to nije... A što je dakle, bilo je to da ste vi sudjelovali u jednoj aferi prikrivajući kriminal... Gdje koji sam kriminal prikrivali? Kriminal ste prikrivali, medijski kriminal, sudjelovali ste minutaži medija koji su vam davali prostor zbog toga što ste zajedno sa savjetnikom gospodina Filipovića sudjelovali u tom kriminalu. U tim emisijama na toj mreži TV je sudjelovao vaš predsjednik stranke. Ja nikad nisam bio gost bilo koje te emisije. Da pače u tim HDZ-ovim emisijama sam ja proglašen za redikula godine. Dakle, ovo je očiti spin. Puno je redikula bilo. Bilo je tu puno redikula, ali svi su bili iz oporbe. Ili Peđa Grbin, ili Fred Matić, ili Nikola Grmoja, nitko iz HDZ-a. Dakle, tako da je jasno da je ovo sprega sada HDZ-a i Domovinskog pokreta, udruženi napad na Most i razotkrivanje korupcije tajkuna Vujnovca koji je sponzor i HDZ-a i Domovinskog pokreta. Svaki gledatelj koji Domovinskom pokretu sponzori uopće nisu potrebni, to je broj jedan, kao što vjerojatno nisu ni Mostu jer postoji zakon o financiranju. A što se tiče ovog dijela medijske afere, vi vrlo dobro znate i svi gledatelji koji imalo nešto znaju ko je bio na mreža TV u čest gost i protiv koga se lagalo i izmišljalo.
Ne, nego ste vrlo dobro znate za to vas šta ste da, radili da. I vi i Raspudići na Mreža ja, TV, a i na nekim ja, drugim televizijama. Ja bio, dobro, ja hvala, hvala. Gospodine Balerica, evo da čujemo gospodine Balerica. Vidi se da je kolegi Grboje malo neugodno zbog ovoga slučaja, gdje je zapravo razotkriven njegov utjecaj koji ima u medijima i načina koji su selektivno i subjektivno plasirali određene informacije. Dakle, to je njihov modus operandi, to bi on i radio da jednog dana bude glavni državni odvjetnik. Mogu odgovoriti? Možete, ovo mi sad zanimljivo. Dakle, pa jako je zanimljivo, pazite, što njih boli? Bole ih informacije, da sam ja puštao selektivno informacije. Jesu li te informacije bile istinite? Dakle, o tajkunu Vujnovcu, o plinu za cent. To je ono što boli i vas i ove iz Domovinskog pokreta. Pa naravno, vi znate da je prvi čovjek Domovinskog pokreta Mario Radić poslovni partner Pave Vujnovca. Da su zajedno suvlasnici Peveksa, pitanje je kako što su, vi imate pitanje sad, kako toliko, su došli do... Pa nemojte zašto ste vi toliko opterećeni sa Pavom? Ne, pa ja... Vama svaka druga riječ Pavo Vujnovca. Pa zato što želim hrvatskim građanima približiti što taj čovjek radi u okupaciji hrvatskog gospodarstva i komu pomaže. Vi ste njegov asistent. Vi ste njegov asistent, to ste pokazali s ovim ovdje što ste rekli, a i ministar pa gledajte, Malenica. Ja sam dao asistent. Dijagnozu. Ako gospodin Malenica danas misli da je utorak i vi također mislite da je danas utorak, onda to ne nikako, znači da ste vas dvojica u koaliciji. Dobro, idemo mi dalje. Ajde, idemo dalje. Dokazima okay. Potkrijepili ono što tvrdite. Hvala puno. Krećemo. Samo ne potkrijepio, je, no, potkrijepio je više puta novinar Vlahović. Ma da. Dobro, hvala pa, lijepa. Ako je novinar Vlahović bio u pravu kad je vama davao informacije... Gospodine Peternel, gospodine Peternel, idemo dalje. Suradnik Pave Vujnovca, u više navrata. Pa evo, da valjda jesam, šta? Idemo dalje, ajde, dobro. Okej. Jednog dana će se možda razotkriti, jel nešto suradnik ili ne, idemo dalje, od iduće pitanje, gospodine. Nije za te informacije koje se pokazale točno ima koje ste bio sprava. Gospodine Peternel, krećemo od vas. Kako bi vi iskorijenili korupciju? Gospodine Grmoja? Obračun s korupcijom mogu osigurati samo slobodni ljudi, ljudi koji su plaćeni, koji su financirani od razno raznih tajkuna ili izvana, ljudi koji imaju određene dugove, to ne mogu osigurati. I hrvatski građani na ovim izborima moraju izabrati takve ljude. Ljude koji su pokazali u ovom proteklom razdoblju da su i po cijenu ovakvih napada spremni razotkrivati korupciju i ja sam uvjeren onda da ovo sve što govorimo, svi ćemo se složiti oko toga, slobodne institucije, neovisne, dakle da će se to dogoditi. Preduvjet je promjena vlasti i odabir opcija koje su slobodne i koje imaju političku volju obračunati se s korupcijom. Politička volja je ključna, do sada je politika gušila i zarobljavala naše institucije. Gospodin Grmoja ima, on kao da je od Vučića prepisao PR nastup, dakle uvijek je to PR nastup iz pozicije žrtve, on se uvijek žrtvuje za Hrvatsku, on je uvijek tužan, on je zabrinut, on se žrtvuje za narod, a eto svi ga napadaju i dakle želi reći da se ni u predizbornoj kampanji ne smije uopće ulaziti u to kakav je MOST, koji je karakter njegove stranke i jesu li eventualno kroz sve ove godine djelovanja nešto... Hvala puno, ispucali ste, ali samo jeste tužni. Dakle, uopće nisam tužan, da pače radostan sam i pokazuje se da ove propale politike idu u svome kraju, a zanimljivo je, pazite, čovjek dolazi iz stranke, napada ovdje samo MOST, nikoga čak nije nešto previše napadao HDZ, ali kao oni nama nude suradnju. Dakle, sada su se razotkrili zapravo da sve ono što govorimo cijelo vrijeme, da su već sve dogovorili s HDZ-om da je to točno i očito je da ćemo mi biti meta Domovinskog pokreta i HDZ-a na ovim izborima koji dolaze, ali ja se tome radujem, tom sukobu se veselim, da konačno hvala, padnu to je to. Sve maske.